Nijemac Roland Kacmarcik zanat kovača naslijedio je od svoga oca. On je izvrstan majstor kojeg oduševljavaju japanske katane. Prvo se zaljubio u svoj zanat kroz koji stvara prava umjetnička djela, a onda i u busovku Vinku s kojom ima jednoga sina. Ljubav prema japanskim sabljama i noževima rodila se još dok sam bio dijete. Volio sam te sablje, ali kasnije sam želio očuvati taj stari zanat izrade japanskih katana i nadam se da sam u tome i uspio. Kovačnica koju je Roland formirao u Busovači opremljena je svim alatima i strojevima neophodnim za izradu raznih predmeta. Pored japanskih katana radi i damast noževe, svječnjake, balkonske ograde i sve drugo od metala što donosi zaradu. Iako je u Busovači tek pola godine, već se zna za njegovo umijeće kovanja. Supruga Vinka nikada nije ni sanjala da će se nakon 20 godina provedenih u Njemačkoj vratiti u rodnu Busovaču i tu nastaviti život sa svojim Rolandom. Moji mještani Busovljaci su nas, prvo su svi bili iznenađeni, šokirani da jedan dolazi Njemac, da dolazi u Busovaču. Prihvaćeni smo jako dobro ja kao mještanka, ali moj muž je izuzetno dobro prihvaćen. Ljudi nam pomažu ovdje stvarno, gdje god šta ko može. On kaže, mi smo došli u jedno selo, ali ja sam presretan u selu. Imamo jednog sina koji je 3. razred srednje škole, mali je došao ovdje, razumio je naš jezik, ali nije znao govoriti. Međutim, moje dijete sad jako dobro govori, jedan je jako dobar učenik za njegov, tako reći, za to vrijeme koje on došao ovdje. Izuzetno je prihvaćen, nastavnici, profesori, svi mu pomažu za jezik, jako je omiljen, dok u Njemačkoj je suprotno bilo, gdje je dijete bilo depresivno, gdje dijete nije volilo ići u školu, koji je imao mobbing, zato što je miran, što je povučen. Moje dijete danas ide svaki dan sa osmijehom u školu, dolazi sa osmijehom iz škole. Mali je rekao, ja ni mrtav u Njemačku neću. Njegov otac, Roland, također se ne misli više vraćati u svoju zemlju. U Busovači mu je veoma dobro. Pored japanskih noževa i sablji, izrađuje i svječnjake, neobične za ovo podneblje, koji nemaju rok trajanja. Za svječnjake sam se odlučio što pripadaju umjetničkom kovanju. Pokušavam ljudima otkriti ljepotu svječnjaka. Sad je advent, da ljudi imaju svječnjake i za advent. Jednostavno, da si ljudi naprave malo romantičniji život uz pomoć svijeća i ljepote svjetla. Na ulicama Busovači sreli smo jednog poduzetnika koji ne krije zadovoljstvo što je jedan Njemac stigao u taj grad i još otvorio privatni obrt. A ja mislim da ljubav nema granica, da je to velika stvar. Kažu da je jako dobar stručnjak rade, da je dobra stvar, da ima ko u kraj moje ulice prođe više puta, vodi cuku pa ga vidim. Jako fin čovjek izgleda to. Njemac Roland i njegova supruga Vinka zadovoljni su kad mogu podmiriti troškove radnje i platiti kućne režije. Ako dođe ozbiljniji posao pa se još nešto i zaradi, onda to zadovoljstvo prerasta u sreću. Kako kažu, u Njemačkoj su bili samo broj. Ovdje su ipak ljudi i to je ono što im pruža nadu u Bosni i Hercegovini.